Zbog toga se silno radovao najavljenom posjetu tadašnje hrvatske veleposlanice u Sjedinjenim američkim državama Kolinde Grabar-Kitarović, ne toliko kao zatvorenik koji traži pomoć ili informacije o svojoj situaciji, koliko kao čovjek. Tad je već u zatvoru proveo više od 30 godina. Nije znao hoće li iz njega ikada izaći živ. Bilo mu je zabranjeno govoriti materinskim jezikom. Bio je željan dodira s ljudima, topline, brige i razgovora. Posjet je odobren i Zvonko ga je nestrpljivo očekivao. U najstrože čuvanim zatvorima zadovoljstva su malobrojna i rijetka, pa svaki posjet zatvoreniku mnogo znači. Koliko sam puta vidjela kako se zatvorenici slamaju, upadaju u depresiju i čak postaju nasilni nakon neostvarenog željno očekivanog posjeta. Je li veleposlanica toga bila svjesna? Sumnjam. Ali čini se da je s ljudskog stajališta nešto shvatila i naslutila, da je imala onu posebnu vrstu empatije prema tome što bi zatvoreniku mogao značiti otkazan posjet. Po Zvonkovim kasnim riječima, večer prije planiranog posjeta, veleposlanica je saznala da ne može dobiti zrakoplovnu kartu jer su sva mjesta bila rasprodana. Nije mogla kontaktirati Zvonka da mu to javi, pa je umjesto da otkaže posjet odlučila putovati automobilom. To nije bila mala stvar, budući da je zatvor bio udaljen 10 sati vožnje od Washingtona. Tog dana bilo je nepodnošljivo vruće, ali stigla je na vrijeme, a Zvonko nije imao pojma što se dogodilo. Uveli su je u prostorijicu za posjete bez uređaja za rashlađivanje, što je uobičajena stvar za zatvorenike, ali ne i za diplomate u posjetu. 4 duga sata obilno se znojila na temperaturi više od 35 stupnjeva, razgovarajući sa Zvonkom o njihovim životima, nadama, snovima, strahovima, kao da su bliski prijatelji koji se dugo nisu vidjeli, dopuštajući si da budu ranjivi bez imalo proračunatosti. Prije i nakon puštanja iz zatvora, Zvonko je to isključivo prepričao mnogim ljudima. Koliko bi se hrvatskih političara vozilo 10 sati automobilom da me posjete na nepodnošljivoj vrućini samo da bi sa mnom razgovarali, pitao bi. Njezini prethodnici u veleposlanstvu sigurno ne bi. Većina ne bi ni pristala letjeti ekonomskom klasom da me vidi. Koliko bi ih se satima znojilo u onoj skučenoj prostoriji za posjete? Podijelilo povjerljive stvari s jednim bijednim zatvorenikom kao da su jednaki, što su naravno bili, ali rijetki bi to tako shvatili. Ta skromnost, ta empatija prema riječima osobine pravoga čovjeka, to je ono što današnjim političarima nedostaje, rekao bi Zvonko. Da, biti čovjek.